Današnja emisija posvećena je poljskom kardinalu i primasu Stefanu Višinskom, koji će 12. rujna biti proglašen blaženim. Upoznajemo život kardinala Višinskog, posebno odanog Djevici Mariji, koja ga je vodila u njegovu svećeništvu i poslanju. Vidjet ćemo i kako su na duhovni i bratski način bili povezani kardinal Višinski i danas sveti Papa Ivan Pavao II. Samo u emisiji Svijet očima Vatikana. Stefan Višinski, kasnije poznat kao primas tisućljeća, rođen je u ljeto 1901. godine u malenom selu u sjeveroistočnoj Poljskoj, tadašnjem ruskom dijelu današnje Poljske. U to vrijeme Poljska kao država nije postojala. Više od 100 godina Poljaci su živjeli pod aneksijom triju zemalja, Rusije, Njemačke i Austrije. Stefan Višinski rođen je 3. kolovoza 1901. godine u malenom selu Zuzeli u pokrajini Mazovžu u sjeveroistočnoj Poljskoj. Bio je drugo od šestero djece roditelja Julijane i Stanislava Višinski. Otac mu je bio župni orguljaš, pa bi djeca puno vremena provodila igrajući se u crkvi. Igrali bi se tako i često da Stefan slavi svetu misu i pričešćuje djecu. Njegovi su roditelji bili veliki domoljubi, vrlo odani i religiozni ljudi. Otac ga je poučavao poljskoj povijesti. Obitelj je svaku večer molila, a omiljena molitva im je bila krunica. Ljudi iz sela dolazili bi na večer kod njih, razgovarali su o domoljublju i pjevali domoljubne pjesme. Stefan je oduvijek znao da želi biti svećenik. Kada je imao 8 godina, jedne je noći sanjao da se oženio. Ujutro je ustao uplakan, prepričavajući svoje majci san i govoreći kako je siguran da je to greška jer on želi biti svećenik. 1917. godine mladi Stefan Višinski rekao je ocu da želi postati svećenikom. Stanislav Višinski nije bio oduševljen tom idejom, smatrajući kako je za Stefana taj poziv previše zahtjevan. Stefan Višinski zaređen je za svećenika 3. kolovoza 1924. godine u kapelici Majke Božje u katedrali u Voclaveku. As a Christian, seeing a young priest. Bilo je dirljivo vidjeti mladog svećenika koji je rekao kako bi sa svojim krhkim zdravljem prije trebao ići na groblje nego na ređenje. Stefan je od samog početka vodio ponizni svećenički život, utječući se redovito Djevici Mariji. Nakon što je zaređen za svećenika, postavljen je za vikara u katedrali u Vloclaveku. Radio je i u tvorničkoj školi i podučavao djecu. Nakon godinu dana poslan je na katoličko sveučilište u Lublin na daljne studije. Tamo je upoznao svećenika Vladislava Kornilovica, kojemu je postao duhovnik. U vrijeme početka Drugog svjetskog rata djelovao je u sjemeništu u Vloclaveku, te bio prisiljen pobjeći zajedno sa sjemeništarcima. Dok je djelovao u sjemeništu i radio kao urednik katoličkih časopisa, Nijemci su ga uvrstili na popis osoba koje je potrebno nadzirati. Kako bi zaštitio život Višinskog, biskup mu je naredio da napusti Vloclavek, zbog čega je odselio u Laski. Boravak u Laskom, malenom gradu u blizini Varšave, bilo je važno poglavlje u tom ratnom razdoblju života Višinskog. On je djelovao kao kapelan u samostanu sestara Franjevki i u vojnoj bolnici.
U Laskom je upoznao i Mariju Okonsku, koja je došla kod Višinskog s nekoliko djevojaka koje su željele poduku iz područja društvenih znanosti. Ratno razdoblje odredilo je temelje dubokog životnog prijateljstva. After this meeting, Maria Okonska was sure. Nakon susreta, Maria Okonska bila je sigurna da će velečasni Stefan biti posebno važan ne samo za njen život, već za čitavu Poljsku. Kasnije je Višinski postao duhovnik i suosnivač Sekularnog instituta za žene posvećene Djevici Mariji, koji je danas poznat kao Institut Stefana Višinskog. Now known as Primate Višinski Institute. Kardinal Stefan Višinski bio je biskup od 1946. godine sve do svoje smrti 1981. Prema povjesničaru profesoru Pavelu Skibinskom, bilo je to izuzetno teško vrijeme za crkvu u Poljskoj. To je vrijeme u kojem je vladao totalitarni režim, čije ambicije su uključivale promicanje ateizacije poljskog društva. Bilo je to razdoblje velike borbe poljskog naroda protiv zla, a kardinal Višinski postao je glavni branitelj poljskog identiteta i vjerske slobode. Godinu dana nakon Drugog svjetskog rata, Papa Pio XII je Višinskog izabrao za novog biskupa, čime je postao najmlađi biskup u Poljskoj. Započeo je svoju službu u Lublinu kao poglavar biskupije, te je pokrenuo brojne pastoralne programe. Pokušao je rekonstruirati moralni integritet vjere u biskupijama, među članovima biskupija i mjesnim katolicima. Pastoral programs. 1949. godine Višinski je imenovan primasom Poljske i biskupom Varšave i Gniezna, povijesnom prijestolnicom crkve u Poljskoj. Bio je najmlađi član Poljskog biskupskog zbora, stoga je njegova situacija bila vrlo teška, jer je njegov autoritet u prvim godinama bio dosta slab. Višinski je 1950. godine pregovarao o sporazumu između komunističke vlade i katoličke crkve, kako bi se jasno definirao odnos crkve i države. Rimu, papi i državnom tajništvu je bilo teško shvatiti čitavu situaciju. Zbog toga se 1950. godine sumnjalo da Višinski surađuje s komunističkom vladom. No on je imao ispravne nakane. Htio je stvoriti nove uvjete za poljske vjernike kako bi se stvorila neka vrsta suživota s neprijateljem i s agresivnom komunističkom državom. Njegova namjera je razjašnjena 1953. godine. Te je godine objavio pastoralno pismo koje je u Poljskoj poznato kao Non possumus, ne možemo to dopustiti. It means that Višinski i poljski biskupi nisu mogli prihvatiti intervencije komunističke države koje su zadirale unutarnje poslove crkve. Njegova poruka je bila vrlo jasna i dobro prihvaćena u cijelom društvu. U toj situaciji vladi je preostala samo mogućnost uhićenja. Višinski je stoga u rujnu 1953. godine uhićen u svojoj kući u Varšavi. Bio je premještan u 4 zatvora u kojem je bio izoliran kroz gotovo 4 godine. Razdoblje provedeno u zatvoru za Višinskog nije bilo samo doba duboke unutarnje molitve, već i vrijeme u kojem je smišljao pastoralne planove za cijelu poljsku crkvu sljedećih 20 do 30 godina. So called the Great Nuen
Takozvana Velika devetnica bila je neka vrsta velikog ambicioznog pastoralnog programa za Poljsku crkvu od 1957. do 1965. godine. The pastoral program which had very clear aims. To je bio pastoralni program koji imao vrlo jasne ciljeve. Prije svega moralnu obnovu koja je morala uslijediti nakon moralnog uništenja koje je uzrokovao Drugi svjetski rat. Osim toga, bilo je važno jačanje poljskog moralnog integriteta protiv programa ateizacije koju je provodila komunistička vlada, ali i reintegracija poljskog identiteta protiv dominacije Sovjetskog saveza. Sljedeća faza programa koji je osmislio jest nacionalna proslava milenija krštenja Poljske. Sve je to uvelike ojačalo i oživjelo crkvu u Poljskoj. It's really amazing that the Cardinal Wyszyński. Zaista je nevjerojatno kako je kardinal Wyszyński uspio ostvariti velike pastoralne aktivnosti bez medija i društvenih struktura, isključivo uz pomoć župnika i diecezanskih struktura. Čitavi program bio je popraćen dubokom pobožnošću prema Djevici Mariji, osobito Gospi od Częstochowy, kraljici Poljske. Kopija ove poznate Marijine slike pronošena je u hodočašću iz jedne župe u drugu, a reakcija komunističkih vlasti bila je iznenađujuća. Odlučili su zapljeniti sliku. To je bilo vrlo neobično jer u marksističkom mentalitetu posvećene slike nisu imale nikakvo značenje. Dakle, s jedne strane to je bio komičan pokušaj, no s druge strane je izgledalo kao ozbiljna prijetnja poljske vlasti. Potez komunističke vlasti dokazao je kako je djelovanje primasa Wyszyńskog u svrhu obrane vjere u Poljskoj vrlo ozbiljno. Očima Vatikana. Kardinala Stefana Wyszyńskog nije moguće do kraja upoznati bez dubokog razumijevanja njegove privrženosti prema Djevici Mariji. Njegovoj obitelji poseban značaj imale su dvije marijanske slike. Jedna je slika Gospe od vrata Zore u Vilniusu, a druga je slika Djevice Marije iz Częstochowy. Kardinal Wyszyński izgubio je majku u dobi od 9 godina, te je nakon tog događaja zauvijek izabrao majku koja nikada neće umrijeti. A special place close to his heart. Posebno mjesto u srcu primasa je zauzimalo svetište Gospe kraljice Poljske na Jasnoj Gori. Svoju prvu svetu misu je slavio upravo u tom svetištu. Kasnije jednom prilikom ispričao kako je zamolio Mariju da bude prisutna pri svakoj svetoj misi koju će kao svećenik slaviti. Osim toga, u istom svetištu je zaređen za biskupa. Ondje je dolazio toliko često da je imao i svoj apartman. Blažena Djevica Marija je za kardinala Wyszyńskog postala najvažnija osoba, ne samo u njegovom duhovnom, već i u svakodnevnom životu. Vjerojatno je netko već vidio fotografiju kardinala Wyszyńskog na kojoj u ruci drži ikonu Majke Božje od Jasne Gore. Kardinal Wyszyński bio je uistinu osobito posvećen Djevici Mariji. Htio je povesti Mariju sa sobom kamo god je pošao. Ovu sliku je ponio čak i na drugi Vatikanski koncil. Concilium Vaticanum Secundum. Mnogi poljski sveci odrasli su na temeljima velike ljubavi i pobožnosti prema Djevici Mariji. The devotion to the Blessed Virgin Mary.
Pobožnost prema blaženoj djevici Mariji bila je veoma slična pobožnosti koju je prema Mariji imao kardinal Karol Wojtyla, koji je kasnije postao papa Ivan Pavao II. Papa imao moto Totus Tuus, što znači sav tvoj, jer je bio potpunosti predan Mariji, a kardinal Višinski često je govorio: sve sam povjerio Mariji. Everything to Mary. Bit ove pobožnosti je potpuno predanje Isusu povjeravanjem djevici Mariji koja sve ljude vodi k svome sinu. Primas Višinski svoj odnos s Marijom nije držao za sebe. Naprotiv, on je ovu pobožnost širio po čitavoj Poljskoj. In this difficult period of communism, he saw Mary. U teškim razdobljima komunizma kardinal je vidio Mariju kao jedinu osobu koja može ujediniti Poljake i osloboditi naciju od vala ateizma. Kardinal Višinski započeo je organizirano putovanje kopije ikone Blažene Djevice Marije iz Jasne Gore u Poljskoj. Ikona je obišla sve poljske župe. Na tim organiziranim slavljima prisustvovali su gotovo svi župljani. Naime, kardinal Višinski je u svom srcu nosio živo sjećanje na riječi kardinala Hlonda, koji je istaknuo kako će pobjeda, ako dođe, doći isključivo zaslugom Blažene Djevice Marije. Međutim, promicanje pobožnosti nije završilo hodočašćem. Kardinal je želio da cijela crkva doživi Marijinu ulogu u duhovnoj borbi za spasenje. Kardinal je vjerovao u činjenicu da je vjera u Poljskoj spašena, iako je komunizam u to vrijeme bio itekako snažan. Želio je to podijeliti s drugim zemljama, sa svim biskupima. Zapravo, svi poljski biskupi željeli su podijeliti svoje iskustvo s čitavom crkvom. Tijekom Drugog Vatikanskog koncila, poljski biskupi predložili su da se Djevica Marija proglasi majkom crkve. Na kraju koncila, Papa Pavao VI proglasio je Mariju majkom crkve. Na prvo slavlje svetkovine bezgrešnog začeća 1975. godine Papa Pavao VI povjerio je cijeli svijet Djevici Mariji, ispunjavajući želju poljskih biskupa. Očima Vatikana. Borba Stefana Višinskog za Poljsku potpomognuta je njegovim dubokim duhovnim odnosom s Karolom Wojtylom. Povjesničari tvrde kako to nije bilo samo prijateljstvo, već nalik odnosu oca i sina. U tom odnosu kardinal Višinski je bio kao otac, a Wojtyla kao sin. No, taj se odnos jednoga dana drastično promijenio. Od 16. listopada 1978. godine, kada je kardinal Wojtyla izabran za papu, situacija se okrenula. Od tog trenutka otac je bio Wojtyla, a Višinski je bio sin. Činjenica da se njihov odnos tako naglo promijenio bila je u isto vrijeme neobična i prirodna. Za Višinskog i Wojtylu vjera je bila na prvom mjestu, a obojica su koristila talente u svrhu služenja crkvi. Wojtyla je bio glavni strani veleposlanik Poljske crkve. Njegova jedinstvena nadarenost za strane jezike, intelektualna širina i nevjerojatna mogućnost stvaranja novih kontakata s ljudima bili su prirodni razlozi zbog kojih je bio neformalni veleposlanik Poljske crkve. Godine 1978. Papa Ivan Pavao II. Rekao je kardinalu Stefanu Višinskom: ne bi bilo ovog poljskog pape da nije bilo vaše vjere, da niste strpljivo podnijeli zatvor i patnju, da nije bilo vaše herojske nade i potpunog predanja majci crkve. Smatram da je djelovanje kardinala Višinskog doprinijelo izboru svetog Ivana Pavla II.
Prije svega, bez kardinala Višinskog, iskustvo crkve u Poljskoj ne bi bilo tako poznato u katoličkom svijetu. Gotovo svaki katolik u svijetu je u to vrijeme čuo za primjer kardinala Višinskog. On je bio mučenik u borbi za vjersku slobodu u istočnoj Europi. Karol Wojtyla sebe je smatrao učenikom kardinala Višinskog. Taki zbavči vstid, żeby zobaczyć człowiek całej prawdy. Potrzebny jest. The great pastoral programs by Wyszyński. Veliki pastoralni programi Višinskog zaista su bili inspiracija za Wojtylu. Prisjetimo se samo velikih Wojtylinih pastoralnih programa, kao što su to, na primjer, Svjetski dan mladih ili Svjetski susret obitelji. Zasigurno je inspiraciju dobivao preko djelovanja kardinala Višinskog, naročito u vrijeme obilježavanja milenija krštenja Poljske. Duboka veza između dvojice velikana crkve u Poljskoj postala je očita 1981. godine, kada je Ali Jagca izvršio atentat na Ivana Pavla II. Na trgu Svetog Petra u Rimu, a kardinal Višinski je u tom trenutku bio na samrti u Varšavi. U jednom trenutku dva velika moralna autoriteta Poljske bila su pod opasnošću od smrti. U ključnom trenutku kardinal Višinski je zamolio cijelo društvo poljskih katolika da mole za papu, nije ih pozvao da mole za njega. Snimljena propovjed bolesnog primasa reproducirana je u svakoj poljskoj župi. To su bili zaista dirljivi trenuci. Posljednje javne riječi primasa Višinskog istaknule su njegovu duboku ljubav i poštovanje prema sunarodnjaku, danas svetom Ivanu Pavlu II.